31 godinu otvorila sam ovaj obrt kad sam bila trudna sa svojom kćeri Dorom koja je sada vlasnica. Dizajnirala sam uvijek sama, a imala sam krojače koji su šivali i nekad sam imala nekog za prodaju, nekad nisam, kako kad. Dora je uvijek sudjelovala u mom poslu, jer ona je moje treće dijete i ja sam ju već s 2 tjedna prvi put dovela u ovaj salon. Ona je upisala kroatologiju i to je završila, ali je paralelno studirala i modni dizajn i jednog dana je odlučila da bi ona ipak tu radila. Glavni proizvodi su nam kaputi. Prije par godina smo zaključili da je to jedan proizvod kojeg ima najmanje na tržištu, kojeg je najteže sašiti i mora biti kvalitetna izrada i fini materijali i najviše radimo i prodajemo kapute. Ovaj kaput je naš najprodavaniji proizvod. On se sastoji od kašmira i vune, nekad je čisti kašmir i nikad ne napravimo dva ista. Uvijek je unikatan i njega kroji uvijek moja kćer Dora koja te boje kombinira.